Furmanski dano živio jučer Nacionalni park Risnjak. U glavnoj ulozi bili su naravno konji, koji su baš kao i prije nekoliko desetljeća zajedno s furmanima ili kočijašima vukli, izvlačili ili jednostavno šlajsali drvene trupce iz šuma. To je prije 30 godina, još uvijek je to bilo aktuelno, da se vuklu trupci s konjima iz šume. Ne? A šta je bilo? Porušilo se, par konja doći u šumu, trupac sa sjeca strane da ide lakše van, zabit i vuć van. Konji su zavisi gdje je bilo, šta je bilo, iz vrtača, iz ovog po kubik, kubik i pol, vuklo se van. Oni su radili na komandu hija, hod, bista, to su te riječi koje koristi kirjaš, bez psovke. Snažni konji morali su biti pravilno potkovani. Treba kopito pripremiti, potkova mora 100% idealno leći cijelom površinom na kopito i onda se zabije čavlima. Ovo što djecu obično i što ste vi pitali da li konja boli, ne boli. Oprostite, ako vas je ženska pitala, onda je super. Samo ju pitajte da li nju boli kad ide kod pedikura. Potpuno ista stvar. Šesta po redu zabavno-edukativna priredba privukla je većinom domaće goste koji su odlučili provesti dan u prirodi. Blizu je. Lijepo posjećao sat vremena vožnje lagane. Prekrasan divni zrak. Inako smo naučeni na to, pa bolje svakako nego shopping centar. Došli smo gledati konje kako vuku trupce, iako smo to vidjeli u mladosti, ali nas interesira sve što je goransko. Kako je bilo prisjetiti se malo ove jedne pomalo zaboravljene tradicije? Lijepo, ali to je bili teški posao za ljude koji su to radili. Došli smo iz Splita i sasvim slučajno smo ovdje završili. Išli malo prošetati po parku i vidjeli konje i ostale. Jesi ti jahala isto? Da. I kako ti se sviđalo? Super. Je li je bilo teško? Ne. A objasni mi ti kako se jaše? Samo se sjedi. I to je to? Da. Je te slušao konjić? No da. Što si mu govorila? Nacionalni park Risnjak iz godine u godinu privlači sve veći broj zaljubljenika u prirodu. U nacionalni park dolaze turisti koji su ljubitelji prirode, ljubitelji šetanja, planinarenja, takav profil uglavnom mi imamo. Dakle, evo, penju se ili na vrh Risnjaka, Snježnika, odlaze do izvora Kupe, obilaze naše centre. A osim toga, evo, oni koji ne mogu puno pješačiti i planinariti, prolaze po našoj poučnoj stazi koja nije teška, duga 4 km ravna. U prvih 7 mjeseci u Gorskom kotaru zabilježeno je 3% više dolazaka i 5% više noćenja.